povodom inicijative mještana Meljina za izmještanje reciklažnog dvorišta koji, kako navode, umanjuje turistički potencijal ovog mjesta, iz Sekretarijata za komunalne djelatnosti su izrazili spremnost da pristupe formiranju komisije koja će detaljno razmotriti potencijalna rješenja. Uputili smo inicijative, odnosno dopise kako upravljaču tim reciklažnom centrom, odnosno čistoći i Sekretarijatu za komunalne djelatnosti. Dobili smo odgovor, naravno, čistoće da oni su samo upravljači, dok opština odgovorna sama za taj reciklažni centar. Također smo dobili odgovor i od Sekretarijata za komunalne djelatnosti, gdje su voljni da se izmješta taj reciklažni centar, voljni su da obrazuju komisiju, nisu nam dali sad neke konkretne informacije kada bi to trebalo da se krene. Sekretar za komunalne djelatnosti Vasilije Seferović napominje da je reciklažni centar u Meljinama predviđen planskom dokumentacijom, te da razmatranje drugih lokacija iziskuje vreme i učešće šire javnosti. Mora se napraviti komisija od svih predstavnika lokalne samouprave, svih sekretarijata, građana mjesne zajednice Meljine. Moralo bi se uraditi neka studija izvodljivosti, tako da je negdje malo dugačak proces po pitanju kao prvo papirologije, a onda i izmještanja samog reciklažnog centra. Seferović sa druge strane uvjerava da će u preduzeću čistoća nastojati da ublaže buku. Ono što smo preduzeli neke korake po pitanju gdje se građani najviše žale na buku, znači čistoća je dat je neko upozorenje preduzeću čistoća da povede malo više računa po samom istovaranju komunalnog otpada, tako da se nadam da će to po tom pitanju biti puno bolje u toku ove godine, a evo kad budemo planskom dokumentu negdje predvidjeli neku sljedeću lokaciju, naravno to bi trebalo da ide i javna rasprava, tako da je negdje početak tog procesa i negdje konkretne odgovore na pitanje nemam, ali svakako pošto Sekretarija za komunalne djelatnosti i lokalna samouprava su odgovorni prema svim mjesnim zajednicama, negdje u saradnji i sa mjesnom zajednicom Meljine ćemo naći najbolje rješenje za sve naše građane. Mještani Meljina dugo ukazuju i na problem neprijatnih mirisa iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, a kako kažu i za lokalne samouprave, imaju uvjerenja da se prošlogodišnji scenario neće ponoviti ovog ljeta. Imamo obećanja da od maja se neprijatni mirisi neće osjećati, da su raspisali te tendere za nabavku novih postrojenja i tako. Međutim, vidjet ćemo zaista Mi ćemo reagovati u skladu s tim obećanjima u smislu šta će se dešavati u maju. Podsjećamo, Društvo za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture nedavno je raspisalo dva tendera vrijednosti oko 50.000 eura za nabavku opreme za postrojenje, čime očekuju da će riješiti ovaj problem u oči turističke sezone.